Poštovani gledatelji, dobra večer. Utorkom vijesti dolaze na kapaljku. Ipak, u Bangkoku Brončana iz Pekinga Snježana Pejčić u završnici svjetskog kupa malokalibarskom puškom Trostav na 50 metara je šesta, a na gostovanju košarkaša Zagreba u Ruskoj Samari u Fibinom Euro Challenge kupu pobjeda domaćina 80-60. No, uzbuđenja nas očekuju. Poklonici nogometa uživat će u susretima Lige prvaka, dok će košarkaški sladokurci napuniti dvoranu Dražena Petrovića jer dolazi Ciboni najskuplja evropska momčad, Pirejski Olimpijakos.